Neću se javiti da ne bi išlo ono drugo što ide nakon toga. Dobra večer svima. Evo, hvala vam na ovoj podršci. Hvala vam što ste iznijeli ovu kampanju. Ovo je vaš rezultat, ne moj rezultat. Ovo je rezultat mojih kolega iz kluba. I, nažalost, mi smo morali ovu kampanju ići sa kandidatom za premijera. Ali snaga Mosta nije u jednoj osobi. Snaga Mosta je u ljudima koji čine Most. I s obzirom kakva je kampanja bila, da nije bilo previše prostora, svi ti ljudi, dakle, kvalitetni od naše Marije, Nina, Bože, Mira, Ante, Marina, Zvone, nisu dobili prostor koji su zaslužili. Ali građani su prepoznali, narod je prepoznao ono što smo kroz protekle 4 godine radili. Mi smo jedna od rijetkih opcija koja raste na ovim izborima, koji su uistinu bili posebni. Voljeli bismo da je kampanja bila dulja, da smo imali više vremena predstaviti svoje programe, ali ono što možemo hrvatskom narodu obećati i što ovdje obećavam, da će Most ostati čvrst, da će Most ostati jedinstven, da će Most ostati beskompromisan u borbi protiv korupcije, ali isto tako da Most neće dati na one vrijednosti koje su važne većini hrvatskog naroda. Puno mi je ljudi koji dolaze sa ove stare ljevice posljednjih dana prilazilo i reklo imate naš glas i ne dopuštate ove sulude stvari koje nam dolaze sa zapada od woke ideologije pa nadalje, jer se zalažete za zdrav razum za koji smo se zalagali i za vrijeme epidemije koronavirusa. Vrijeme Mosta tek dolazi. Ja ću citirati riječi našeg predsjednika, čovjeka bez kojeg Mosta ne bi bilo, koji nas sve drži skupa, koji puno vremena gubi na razgovore s nama jer smo svi, dakle, onako i jake ličnosti, ali i teški karakteri. Bože Petrova, koji je rekao dobra ideja se ne da ugasiti. Ne daju ljudi, ali ne da ni dragi Bog. Dakle, hvala vam još jednom svima. Ovo je vaš rezultat. Miro, svaka čast. Rekao sam ti šta će biti u 9. izbornoj jedinici. Ovo je zapravo jedan početak, ja mislim, promjena. Naša Hrvatska je zarobljena u taj klijentelizam i narod tek treba progledati. Pokazat će se točnim, istinitim sve ono što smo govorili, a istina na kraju pobjeđuje, a znate tko osvaja? Hrabrost osvaja. Sa hrabrošću ćemo u konačnici pobjediti. Hvala vam još jednom svima, ovo je vaš rezultat i promijenit će se ovo još do kraja večeri, bit će i bolje. Hvala.